Dobar dan, dragi gledatelji, i dobrodošli u naš novi serijal Lažna čudesa. Danas specifično govorimo o daru jezika ili poznatije pod pojmom glosolalija. Što to točno je? Ima li to biblijsko uporište? Kako to izgleda? Je li to najvažniji duhovni dar? Moraju li svi nanovo rođeni govoriti u jezicima? Je li to znak duhovnosti? Je li to znak da smo primili Duha Svetoga? To su neka od pitanja koje ćemo danas proći. Ne znam jeste li se kad susreli s osobom koja govori u jezicima ili možda prisustvovali nekom bogoslužju, pentakostalnim ili karizmatskim crkvama gdje se to prakticira. U slučaju da nikad to niste čuli, evo pogledat ćemo neke primjere kako to izgleda. Siguran sam da ste čuli za Kenneta Copelanda. Evo, on nam je prvi primjer kako izgleda govor u jezicima. Pa pogledajte. Sigamo. Te vrema on po brevi što si mahan tetke. Inge und et genjen dož dok si si kukla namen vreme nešto. Stelogla hamalana lelo lendinek inkren in stelest karatak. The movement of the Spirit of God that has been prayed over. Da ne mislite da se to samo događa u stranim zemljama, pripremili smo i dva primjera s naših područja. Pa prvo pogledajte jednog protestantskog propovjednika koji govori u jezicima i kako to izgleda u službi. Pročitao sam članak prije 2 godine koji tvrdi da tada u to vrijeme postoji 100 milijuna katolika koji imaju dar govora jezika. Danas ćemo vam pokazati kako izgleda taj dar kod fra Ive Pavića. Pa evo, možete poslušati. A sada slavimo Gospodina u duhu pjevajući u jezicima. Jus san tiri la dama, tiri la dama, tiri la dama, tiri tiri la dama, la dama. Jus san tiri la dama, tiri la dama, san tiri la dama, tiri tiri la dama, la dama. Jus san tiri la dama, la dama, tiri la dama, la dama, la dama. Shanda la dama, la dama, la dama, la dama, tiri la dama. Sad kada ste vidjeli kako to izgleda, idemo u biblijsku analizu. Idemo utvrditi je li taj dar zaista Božji dar. Prvo se moramo vratiti na početak, na trenutak kada su uopće i nastali jezici. Zato vas molim da otvorite Postanak, 11. poglavlje, i čitamo od 6. do 8. retka. I reče Gospod, gle, jedan su narod i svi su jednoga jezika, a evo što su počeli raditi. Da sada im ništa što naume učiniti neće biti neostvarivo. Hajde da siđemo i jezik im tamo pobrkamo da jedan drugomu besjedu ne razumiju. Tako ih Gospod rasprši odande po licu sve zemlje te prestadoše graditi grad. Stoga mu nadjenuše ime Babel, jer je ondje Gospod pobrkao jezik cijele zemlje i odande ih je Gospod rasuo po licu sve zemlje. Od trenutka stvaranja do trenutka građenja Babilonske kule govorio se samo jedan jezik. Dakle, svi ljudi na svijetu tada su znali pričati samo jedan jedini jezik. No, pošto su se oni udružili u pobuni protiv Boga, Gospod im je tada pobrkao jezike kako se taj plan ne bi ostvario. I sada idemo ubrzati do 50-nice. Otvorite Djela, 2. poglavlje, i čitamo od 1. retka. I kada dođe dan 50-nice, svi bijahu jednodušno na istom mjestu. I odjednom nasta huka s neba kao kad se digne silan vjetar i ispuni svu kuću gdje bijahu sjedili. I ukažu im se razdijeljeni jezici, kao od ognja,
te siđe po jedan na svakoga od njih. I svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti jezicima, kako im već Duh davaše zboriti. Jeste li primijetili paralelu s postankom? Dakle, u postanku smo imali jedan um, jedan plan, jedan cilj. No, taj cilj je bio pobuna protiv Boga. A ovdje također imamo jedan um, jedan plan, jedan cilj, ali cilj je da se širi evanđelje. I u postanku je Bog pobrkao jezike, a sada radi obratno. Pošto oni nisu znali sve jezike svijeta, Bog im daje dar govora jezika. Dakle, daje im dar da govore u svim jezicima svijeta, svim potrebnim jezicima svijeta. Pogledajmo još dva stiha da vidimo zašto im je bio potreban taj dar. Prvi poznati stih, naravno Matej, 28. poglavlje, zadnja dva stiha, od 18. do 20. Isus im pristupi i prozbori govoreći, dana mi je sva vlast na nebu i na zemlji. Idite dakle i učinite učenicima sve narode, krsteći ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga, učeći ih držati sve što sam vama zapovjedio. I evo, ja sam s vama u sve dane do svršetka svijeta. Amen. I djelima prvo poglavlje, 7. i 8. redak. A on im reče, nije vaše znati vremena ili prigode što ih je Otac podredio svojoj vlasti, nego ćete primiti silu kada Duh Sveti dođe na vas i bit ćete mi svjedoci u Jeruzalemu i po svojoj Judeji i Samariji i sve do kraja zemlje. Ovdje Isus daje jasan nalog svojim učenicima, a to je da idu diljem svijeta sve do krajeva zemlje i da propovijedaju evanđelje, da propovijedaju pokajanje i oprost grijeha. A kada će biti osposobljeni za to? Kada Duh Sveti siđe na njih. I dobivaju jasne upute da prvo kreću od Jeruzalema, Samarije i Judeje, a zatim idu van Izraela i idu do kraja svijeta. I sada nastavljamo čitati dalje od 5. do 11. stiha. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi bogobojazni iz svakog naroda pod nebom. A kad nasta ta huka, skupi se mnoštvo i smete se, jer ih svaki pojedini slušaše kako govore njegovim jezikom. A svi su bili izvan sebe i divili se govoreći jedni drugima. Gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svom jeziku u kojem smo rođeni? Parti i Međani i Elamiti i žitelji Mezopotamije i Judeje, Kapadocije, Ponta i Azije, i Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene i pridošlice Rimljani i Židovi i Požidovljenici, Krećani i Arapi. Čujemo ih gdje govore našim jezicima o veličanstvenim dijelima Božji. To je bio prvi primjer u Bibliji što imamo zapisano o daru govora u jezicima. I imamo još dva primjera koja ćemo proći. Ovdje si možemo postaviti 4 pitanja. Tko je primio dar govorenja u jezicima? Učenici, odnosno svi oni koji su bili u gornjoj sobi. I važno je naglasiti da su učenici primili dar govorenja u jezicima. A dok slušatelji nisu primili dar slušanja, odnosno razumijevanja jezika. To imajte na umu. Kakvi su to jezici? To su pravi službeni jezici. To nisu nekakve nerazumljive fraze, riječi ili nekakvo mrmljanje ili blebetanje. Evo da vam dočaram primjerom. Zamislite da Josip, Martin i ja imamo javni govor u Zagrebu na glavnom trgu. I ispred nas se nađu Japanci, Mađari i Norvežani. I Gospod nam da dar govora u jezicima. I Josip počne govoriti japanski Japancima i oni ga savršeno razumije. Zatim Martin dobije dar govorenja mađarskog jezika. I on Mađarima govori mađarski, a Mađari ga savršeno razumiju. Ja dobijem dar norveškog jezika i ja počnem govoriti norveški i Norvežani me savršeno razumiju. To je dar govorenja u jezicima. Treće pitanje je jesu li učenici govorili tečno ili su onako nabadali
riječi na tim pojedinim jezicima. I to vidimo iz teksta da su oni tečno kao da je to bio njihov materinji jezik govorili. Jer su ljudi bili u čudu. Rekli su, pa ovi su Galilejci, kako oni znaju naš jezik. I to je zanimljivo, kada Gospod daje dar, on ga daje u potpunosti. I taj dar jezika, dakle, to je kao da mi savršeno znamo govoriti taj novi jezik. Kao da ja savršeno znam govoriti norveški. Bez naglaska, savršena gramatika, sve je savršeno. Kao da je to moj materinji jezik. Dakle, ne kao da sam ja to naučio, pa možda neku riječ ne znam ili možda ne znam neku frazu itd. Već je to savršen, potpuni dar Duha Svetoga. To isto imajte na umu. I posljednje pitanje je zašto su učenici primili ovaj dar. Već smo to spomenuli, ali evo da rezimiramo. Dakle, učenici su tada govorili hebrejski, aramejski i znali su nešto latinskog pošto su bili pod rimskom okupacijom. A u to vrijeme svi narodi iz svijeta skupili su se upravo u Jeruzalemu. I trebalo je hitro i brzo djelovati kako bi mogli proširiti evanđelje. Dakle, njima je bio potreban dar govorenja u jezicima. Trebali su instantno znati sve one jezike od svih onih naroda koje smo nabrojali kako bi mogli prenijeti evanđelje. I zaključna rečenica, dakle, svrha tog dara bila je isključivo za širenje evanđelja. Pogledajmo još preostala dva primjera gdje imamo zapis o daru govorenja u jezicima. Prvi primjer je u dijelima 10. poglavlje i čitamo od 43. do 47. stiha. Situacija se odvija u Cezareji. O njemu svjedoče svi proroci da po imenu njegovu svaki koji vjeruje u nj prima oproštenje grijeha. Još dok je Petar govorio te riječi, siđe Duh Sveti na sve koji su slušali riječ. A vjerni iz obrezanja koji su došli s Petrom, začudiše se što i na pogane se izlio dar Duha Svetoga. Jer su ih čuli gdje govore u jezicima i veličaju Boga. Tada Petar odgovori, može li tko zabraniti vodu da se ne krste ovi koji su primili Duha Svetoga kao i mi? I sljedeći primjer, dijela 19. poglavlje od 1. do 6. stiha i ovaj događaj se događa u Efezu. A dogodi se dok je Apolon bio u Korintu, da je Pavao, pošto je prošao gornje predjele, došao u Efez. I našavši neke učenike, reče im, jeste li primili Duha Svetoga kad ste uzvjerovali? A oni mu rekoše, pa nismo ni čuli da postoji Duh Sveti. I reče im, u što ste onda kršteni? Oni pak rekoše, u krštenje Ivanovo. Tada Pavao reče, Ivan je krstio krštenjem pokajanja, govoreći puku neka uzvjeruje u onoga koji dolazi poslije njega, to jest u Krista Isusa. A kad to čuše, krstiše se u ime Gospodina Isusa. I kad Pavao položi na njih ruke, dođe Duh Sveti na njih, te počeše govoriti drugim jezicima i prorokovati. U sva ova tri primjera možemo iščitati nekoliko istih karakteristika. Prvo, grčki izraz za riječ jezik je glosa, od tuda i naziv glosolalija. I koristi se isti taj grčki izraz u svim ovim stihovima koje smo čitali i koje ćemo čitati. Dakle, i u prvoj Korinčanima, i u dijelima, i u Marku, u svim stihovima koje čitamo, koristi se jedan te isti izraz. Drugo, je to da je svrha uvijek ista. Dakle, svrha je širenje evanđelje drugim narodima. I treće, poruka je također ista. Poruka je pokajanje i oprost grijeha. I to možemo potvrditi sa sljedeća dva stiha. Matej 3.11. Ja vas istina krstim u vodi na pokajanje, ali onaj koji za mnom dolazi jači je od mene. Nisam dostojan obuću mu nositi. On će vas krstiti u Duhu Svetome i ognju. I Luka 24, 47 i 49 stih. I da se u njegovo ime propovijeda pokajanje i oproštenje grijeha po svim narodima, počevši od Jeruzalema, i evo ja šaljem na vas obećanje Oca svojega.
a vi ostanite u gradu Jeruzalemu dok se ne odjenete u silu s visine. Ovi stihovi nam potvrđuju da su učenici trebali ići svim narodima i širiti evanđelje, a na koji način? Tako da trebaju čekati Duha Svetoga, trebaju čekati silu odozgo i trebaju krenuti sa domaćim lokalnim stanovništvom, a to je Jeruzalem, Samarija i Judeja. I četvrta karakteristika je da su to pravi, službeni, postojeći jezici. To nisu neke nerazumljive riječi ili neki izrazi, nekakvo mrmljanje, blebetanje koje apsolutno nitko ne razumije. Jer koja je svrha tog blebetanja, kako se s tim može širiti evanđelje? Dakle, jezik u kojem oni moraju pričati mora biti jezik koji će drugi razumjeti. Matej 24.14. I propovijedat će se ovo evanđelje o kraljevstvu po svem svijetu za svjedočanstvo svim narodima. I tada će doći svršetak. I otkrivenje 14.6. I vidjeh jednog drugog anđela gdje leti posred neba s evanđeljem vječnim da navijesti evanđelje onima koji žive na zemlji i svakomu narodu i plemenu i jeziku i puku. U ova dva stiha opet vidimo istu naredbu, isti nalog. Idite svim narodima svijeta, propovijedajte evanđelje, propovijedajte pokajanje i oproštenje grijeha. Recite mi, je li danas potreban ovaj dar govorenja u jezicima? U 99,99% slučajeva nije. Zašto nije? Zato što, eto, danas imamo Mađare koji poznaju istinu i koji poznaju evanđelje i oni mogu širiti evanđelje u Mađarskoj. Imamo Nepalce koji poznaju nepalski jezik i poznaju istine evanđelja i biblijske istine i mogu širiti te istine u Nepalu. I tako za svaku zemlju imamo osobu, imamo crkvu koja poznaje evanđelje i istine iz Biblije i koja ih može širiti na svom lokalnom jeziku. Zato danas taj dar više nije potreban. Između ostalog i većina ljudi zna engleski. No u vrijeme 50-nice, kao što smo rekli, učenici tada nisu znali sve jezike svijeta i u svim tim zemljama evanđelje nije bilo poznato. I zato je taj dar tada bio potreban kako bi se evanđelje moglo rapidno proširiti, a što i vidimo iz povijesti, rapidno se i proširilo. Djela 1.15 nam govore koliko osoba se našlo u gornjoj sobi koji su primili dar govora jezika. Da ne mislite da su to samo bili učenici, poslušajte što kaže ovaj stih. U te dane ustane Petar među učenicima, a bijaše naroda sve zajedno oko 120 duša. I svi oni su dobili dar govorenja u jezicima. I u nastavku ovog poglavlja Petar drži svoj poznati govor, svoju poznatu propovijed. I kao rezultat te propovjedi i rezultat dara Duha Svetoga, odnosno dara govorenja u jezicima, vidimo što se dogodilo. To je 38. stih. A Petar im kaza, pokajte se i neka se svaki od vas krsti u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i primit ćete dar Duha Svetoga. I kao rezultat toga 3000 ljudi se tada krstilo. I ti 3000 ljudi su sada bili obučeni, spremni da šire evanđelje u svojim narodima i u svojim zemljama. Da evanđelje ide dalje. Ali zapazite jednu važnu razliku. Ovi novi krštenici, ovih 3000 ljudi, nisu primili dar govorenja u jezicima. Zašto? Zato što oni već znaju jezik koji pričaju. Arap zna arapski jezik i ne treba mu dar jezika kako bi mogao pričati arapski. Stoga oni su nastavili širiti evanđelje svaki u svom jeziku, narodu i zemlji. Njima nije taj dar jezika bio potreban. U stihovima na ekranu možete vidjeti dva ista primjera gdje ljudi nakon primanja evanđelja, nakon pokajanja i obraćenja ne primaju dar govorenja u jezicima. Zašto? Zato što oni taj jezik već znaju i idu širiti dalje evanđelje u onoj okolini gdje se oni nalaze. I kao zaključak možemo pročitati Marko 16. poglavlje 15-17.
i reče im: idite po svem svijetu, propovijedajte evanđelje svakom stvorenju. Tko uzveruje i pokrsti se, spasit će se, a tko ne uzveruje, osudit će se. A ovi će znaci pratiti one koji uzvjeruju. U moje ime izgonit će zloduhe, govorit će novim jezicima. Isti izraz glosa se koristi i ovdje kao i u djelima. Dakle, riječ je o pravim službenim jezicima. Nadam se da vam je ovo do sada bilo kristalno jasno i da ćete se složiti da jezik koji su oni govorili je bio pravi službeni tadašnji jezik, a ne neko mrmljanje ili neke izrazi, neke riječi, nekako ekstatično proslavljanje i vikanje koje nitko ne razumije. A sada dolazimo do onog ključnog stiha. Stiha kojeg većina pentakostalaca i karizmatika uzima kao dokaz u svoj prilog, a to je da taj jezik je zapravo Božji, odnosno anđelski jezik. No je li to tako? Idemo vidjeti. To je 1. Korinčanima 14. poglavlje 2. stih. Jer tko govori drugim jezikom ne govori ljudima, nego Bogu. Nitko ga naime ne razumije. U duhu govori tajanstvene stvari. Ovdje imamo nekoliko stvari za analizirati. Kakvi su to drugi jezici? Što znači u duhu? I kakve su to tajanstvene stvari? Što znači ovaj izraz drugim jezikom? Možda u vašim Biblijama, u vašim prijevodima piše čudnim jezikom, nepoznatim jezikom, neobičnim jezikom, ovisi do prijevoda. Ono što je zanimljivo da ćete taj izraz u vašim Biblijama naći u kursivu. Što to znači? To znači da ta riječ nije postojala u originalu. Dakle, te riječi nema u originalu. Jezik, grčki izraz za ovaj jezik, je i dalje glosa. Dakle, isti onaj izraz koji smo već spomenuli i koji smo već obradili. U duhu znači, pošto je ovaj dar govorenja jezika, pošto je to dar Duha Svetoga, to znači da mi onda u duhu ga i govorimo. Pošto je on od duha, onda kada je koristimo, koristimo ga u duhu. I sada dolazimo do trećeg pojma, a to je tajanstvene stvari. Mi kada čujemo izraz tajanstveno danas, mi mislimo na nešto mistično, na neku misteriju, na možda ezoteriju, dakle na nešto što je, nam je nepoznato. No, moramo se vratiti u Pavlov um, odnosno u kontekst vremena u kojem je ovo pisano. Idemo zato pitati Pavla da samog sebe objasni. Pavle, što si ti mislio pod tim izrazom? 1. Korinčanima, 2. poglavlje od 1 do 8. A ja, braćo, kad dođoh k vama, ne dođoh s uzvišenom besjedom ili mudrošću navješćivati vam svjedočanstvo Božje, jer odlučih ne znati među vama ništa drugo osim Isusa Krista i to raspetoga. Ja bijah s vama u slabosti i u strahu i u veliku drhtanju, i moja besjeda i propovjedanje moje ne bijaše u uvjerljivim riječima ljudske mudrosti, nego u dokazivanju duha i sile. Da vjera vaša ne bude u mudrosti, u ljudskoj, nego u sili Božoj. Mudrost pak govorimo među savršenima, ali ne mudrost ovoga svijeta, ni glavara ovoga svijeta koji nestaju, nego govorimo mudrost Božju, u tajni skrivenu, onu koju Bog prije vjekova predodredi za našu slavu, onu koju nitko od glavara ovoga svijeta nije upoznao, jer da su je upoznali, ne bi gospodina slave razapeli. Ili Efežane 6. poglavlje 18. i 20. stih. Svakovrsnom molitvom i prošnjom u svako doba molite u duhu. Poradi toga i bdite sa svojom ustrajnošću i molitvom za sve svete i za me, da mi se dade riječ kad otvorim usta svoja, da smjelo obznanim tajnu evanđelja za koju sam poslanik u okovima, da u njemu smjelo govorim kako mi treba progovoriti. Sada nakon ova dva teksta možete li zaključiti o kakvim tajanstvenim stvarima je ovdje riječ? Pavao nam lijepo objašnjava da je to tajna evanđelja, da je to tajna skrivena mudrosti Božje. Dakle, drugim riječima,
ljudi nisu poznavali evanđelje i ono im nije bilo poznato. I sada im Pavao otkriva tu tajnu, otkriva im tu istinu. I što je zanimljivo, isti grčki izraz se koristi u sva ova tri stiha. Dakle, izraz za tajanstvene stvari koji vidite na ekranu se isto ponavlja u ova tri stiha. Riječ je o tajni evanđelja, riječ je o istini koja tada nije bila poznata. Nastavimo dalje sa analizom 14. poglavlja. Čitamo od 3. stiha. A tko prorokuje, ljudima govori za izgradnju i ohrabrenje i utjehu. Tko govori drugim jezikom, samog sebe izgrađuje, a tko prorokuje, crkvu izgrađuje. Što Pavao kaže, što je bolje? Prorokovati ili govoriti drugim jezikom? Što je bolje, izgrađivati sebe ili izgrađivati crkvu? Sjećate se iz naše analize da cilj dara govorenja jezika je širenje evanđelja, dakle izgradnja crkve, a ne osobno proslavljanje. Čitamo dalje. A htio bih da svi vi govorite jezicima, ali većma da prorokujete. Jer veći je tko prorokuje nego li tko govori jezicima, osim ako to tumači da se crkva izgrađuje. Opet imamo potvrdu. Pavao opet naglašava da je veći dar prorokovati. Kada kažemo prorokovati, misli se na propovijedanje, misli se na dijeljenje, na svjedočanstvo, na širenje evanđelja. I Pavao kaže, ako i već govorite drugim jezikom, jedini način da to može služiti na izgradnju crkve je da postoji netko tko to može tumačiti. I potvrdu za to nalazimo u sljedećem stihu, stih 6. A sada, braćo, kad bih došao k vama govoreći jezicima, što bi vam koristilo ako vam ne bih govorio ili otkrivanjem, ili spoznajom, ili proroštvom, ili naukom? Premda i neživo bilo svirala ili citra, daje glas ako ne daju različite zvukove. Kako će se znati što se izvodi na svirali ili citri? Jer ako i truba dadne nejasan glas, tko će se spremiti za boj? Pavao ovdje daje jedan slikovit primjer s glazbalima. I evo da vam dočeram na što Pavao ovdje cilja. Kako biste vi reagirali kada bi na vjenčanju dobili zvuk trube ovakav? A kada bi vam na sprovodu zvuk, odnosno ritam trube, zvučao ovako? Sad, da ste čuli samo zvukove trube, biste li znali na kojem se događaju? Ili na vjenčanju ili na sprovodu? Pavao je to slikovito objasnio. Ako je zvuk glazbala nejasan, mi ne možemo znati što nam želi poručiti taj zvuk. Tako je i sa jezicima. Ako su oni nama nejasni, mi ne znamo koja je poruka za nas. Tako i vi. Ako jezikom ne dadete jasnu riječ, kako će se znati što se govori? Ta govorit će u vjetar. Toliko, na primjer, vrsta glasova ima na svijetu, a nijedan nije bez značenja. Ako dakle ne znam značenja glasa, bit ću tuđinac onomu koji govori, a onaj koji govori bit će meni tuđinac. Tako i vi, budući da čeznete za duhovnim darovima, nastojte obilovati onima za izgradnju crkve. Opet naglašava da tražimo darove koji su za izgradnju crkve, jer ovi tu nam nisu korisni ako nas ne razumije. Ako ja pričam japanski, a sluša me neki Mađar, taj dar japanskog jezika je potpuno beskorisan. 13. stih. Zato tko govori drugim jezikom, neka se moli da može tumačiti. Jer ako molim drugim jezikom, moj duh moli, ali moj je um besplodan. Što ću dakle? Molit ću duhom, a molit ću i umom. Pjevat ću hvale duhom, a pjevat ću ih i umom. Jer ako blagosloviš duhom, kako će onaj koji zauzima mjesto neupućenog reći amen na tvoju zahvalnicu kad ne zna što govoriš? Ti naime dobro zahvaljuješ, ali se drugi ne izgrađuje. Evo vam slikovit primjer da objasnimo ove stihove. Dođete u crkvu na kojoj se
priča turski. Dakle, apsolutno ništa ne razumijete. I na kraju propovjedi traži se da kažete amen. A vi ne možete reći amen jer ne znate o čemu je propovjed bila. Ne možete potvrditi ono što je propovjednik iznio. Zašto? Zato što ne znate turski. Dakle, dar turskog jezika je vama beskorisan, nije na vašu izgradnju. Zato Pavao ovdje govori da je uvijek korisniji onaj dar koji je koristan svima, koji je koristan crkvi na izgradnju. Jer svrha propovjedi je da čovjek čuje poruku, da ju razumije i da na temelju toga što je razumio donese odluku. Ta odluka je naravno, svi želimo predati život Isusu Kristu, to bi bila pozitivna odluka. Ali da bi tu odluku mogao donijeti, mi moramo razumjeti tu poruku. Čitamo dalje. Zahvaljujem Bogu svojemu. Ja jezicima govorim više od sviju vas, ali u crkvi radije reknem 5 riječi svojim umom da i druge poučim negoli 1000 riječi drugim jezikom. Pavao kaže, bolje da šutim u crkvi nego da propovjedam ako taj jezik na kojem propovjedam nitko ne razumije. Braćo, ne budite djeca pameću, nego zločom budite djeca, a pameću budite zreli. U zakonu je pisano, drugim jezicima i usnama drugim govorit ću puku ovomu, pa me nitko neće poslušati, govori Gospodin. Ovaj stih se referencira na stih iz Izaije, 28. poglavlja, 11. redak. Možete ga vidjeti na ekranu, dakle, kada govori o Asircima kada su napali Judu. Čitamo dalje 22. redak. Zato su jezici znak, ne za one koji vjeruju, nego za nevjernike. A proroštvo nije za nevjernike, nego za one koji vjeruju. Ako se dakle sva crkva skupi zajedno i svi govore jezicima, a uđu neupućeni ili nevjernici, neće li reći da mahnitate? Ako pak svi prorokuju, a uđe koji nevjernik ili neupućeni, svega prekorava, svega prosuđuje, te se tako očituju tajne njegova srca. Tako će pasti ničice i pokloniti se Bogu, razglašujući da je Bog doista među vama. Evo slikovito objašnjeno. Zamislite da uđete u crkvu gdje ima 200 ljudi. I svih tih 200 ljudi govori na svom jeziku. I to su različiti jezici. Vi kada bi ušli, vi bi se prepali. Mislili bi, ovo je kaos. Ovdje ne znam šta radim, idem ja odavdje. Ali, ako uđete u crkvu i svako od tih 200 ljudi vam može prorokovati, odnosno može vam propovijedati radosnu vijest na jeziku koji vi razumijete, tada ćete vi reći, wow, ovo je zaista dar Boži i proslavit ćete Boga. Dakle, bitno je da ona osoba za koju je poruka namijenjena, da ona razumije tu poruku. I tako je ta poruka, odnosno taj dar na izgradnju crkve. 26. stih. Što dakle, braćo, kada se sastajete, svaki od vas ima psalam, ima učenje, ima jezik, ima otkrivenje, ima tumačenje. Sve neka bude na izgradnju. Ako tko govori drugim jezikom, neka to budu po dvojica ili najviše trojica. I to po redu, a jedan neka tumači. Znači, ako postoji neko ko govori jezikom, zapazite, to je pravi jezik, službeni ljudski jezik. I ako postoji taj neko, kaže da maksimalno mogu biti dvojica ili trojica, inače nema smisla. I još važnije da mora biti netko ko će tumačiti. I još važnije da ne smiju govoriti u isto vrijeme. Dakle, da jedan govori, pa onda drugi govori, i onda treći govori, i da svako od njih ima tumača. A što vidimo u današnjim karizmatskim pokretima? Vidimo da masa ljudi odjednom u isto vrijeme govori tim nekakvim nepoznatim jezikom za koji oni tvrde da je to anđelski jezik. No nitko ne razumije i tumača nema. Tumača jednostavno nema. 28. redak. Ako pak ne bi bilo tumača, neka šuti u crkvi i neka govori samomu sebi i Bogu. Dakle, ako nema tumača, neka šute.
Evo vam jedna zanimljiva činjenica. Rađeno je istraživanje gdje su snimili govor u jeziku i poslali su na 100 adresa. Poslali su osobama koje tvrde da imaju dar tumačenja takvog jezika. Ovdje pričamo dakle o tom nepoznatom anđelskom jeziku. Oni su poslali istu snimku na 100 različitih adresa osobama koje tvrde da imaju dar tumačenja. I nazad su dobili 100 različitih tumačenja iste snimke. Pa sad vi recite, je li taj dar zaista od Boga ili nije? Da je od Boga, trebali bi nazad dobiti 100 istih identičnih tumačenja, a ne različitih. I čitamo od 29. do kraja. A od proroka neka govore dvojica ili trojica, a drugi neka rasuđuju. No ako drugomu koji sjedi bude što otkriveno, prvi neka šuti. Jer svi možete prorokovati. Svi možete prorokovati. Jedan po jedan, da svi nauče i svi se potaknu. I duhovi proroka podložni su prorocima. Jer Bog nije Bog nereda, nego mira, kao što je u svim crkvama svetih. Neka žene vaše u crkvama šute, jer njima nije dopušteno govoriti, nego neka budu podložne kako i zakon govori. A ako što hoće naučiti, neka kod kuće pitaju svoje muževe, jer sramota je da žene govore u crkvi. Ili od vas riječ Božja izađe, ili samo do vas doprije. Ako tko misli da je prorok ili duhovan, neka zna da su ovo što vam pišem Gospodinove zapovjedi. A ako tko ne raspoznaje, neka ne raspoznaje. Zato, braćo, čeznite da prorokujete i ne priječite da se govori jezicima. Sve neka bude pristojno i uredno. Pavao govori, ako već postoji netko ko priča jezicima, može, super, ali pod uvjetom da postoji tumač. Inače, nema smisla. I zanimljivo je da, kaže, svi vi možete prorokovati. Čak navodi i 4 liste darova Duha Svetoga. Pa možemo pogledati i te liste. Koji su to svi darovi koje nam Duh Sveti može dati? Lista broj 1 je u 1. Korinčanima, 12. poglavlju, od 7. do 11. retka. A svakomu se daje očitovanje Duha na korist. Jednomu se naime po Duhu daje riječ mudrosti, drugomu pak riječ spoznaje po istomu duhu, a drugome vjera u istome duhu, a drugomu darovi iscjeljenja u istome duhu, a drugomu čudotvorstva, a drugomu prorokovanje, a drugomu razlučivanje duhova, a drugomu različite vrste jezika, a drugomu tumačenje jezika. A sve to čini jedan te isti duh, razdjeljujući svakomu napose kako hoće. Dakle, zadnja dva dara na ovoj listi su dar jezika i dar tumačenja. I zanimljivo je da sve ove darove Sveti Duh odlučuje tko će dobiti koji dar. Neće svi dobiti isti dar, niti će svi imati iste darove. No idemo na listu broj 2. Isto, 12. poglavlje, 28. do 31. redak. I neke postavi Bog u crkvi. Prvo, apostole. Drugo, proroke. Treće, učitelje, zatim čudesa, onda darove iscjeljenja, pomoći upravljanja, različite vrste jezika. Zar su svi apostoli, zar svi proroci, zar svi učitelji, zar svi čudotvorci, zar imaju svi darove iscjeljenja, zar svi govore jezicima, zar svi tumače, a vi čeznite za boljim darovima i vama pokazujem još izvrsniji put. U ovoj listi imamo hijerarhiju darova. Dakle, prvo apostoli, pa proroci, pa učenici itd. I opet, zadnji dar je dar tumačenja jezika. I jasno je vidljivo iz ovog teksta da svatko će dobiti jedan dar, odnosno pojedini dar. Neće svi imati sve darove. Cijelo to 12. poglavlje ima jednu glavnu misao, a to je da je crkva tijelo. I tijelo, naravno, koja je korist tijela ako ima 17 ruku i nema ništa drugo? To je nefunkcionalno tijelo. Tijelo mora imati i noge, i ruke, i prste, i mišiće, i svaki dio tijela koji imamo, mi moramo imati. A svaki vjernik je dio tijela.
Imamo još dvije liste. Treća lista je u Efežanima 4. poglavlje od 11. do 13. retka. Oni dade jedne za apostole, jedne za proroke, jedne za evangeliste, jedne za pastire i učitelje, da usavrši svete za djelo službe, za izgradnju tijela Kristova, dok svi ne dospijemo do jedinstva vjere i spoznaje Sina Božjega, do čovjeka savršena, do mjere uzrasta punine Kristove. U ovoj listi dar jezika uopće nije spomenut, ali opet se naglašava jedna stvar, a to je važnost darova za izgradnju tijela Kristova, odnosno za izgradnju crkve. Četvrta lista se nalazi u Rimljanima 12. poglavlje od 4. do 8. retka. Jer kao što u jednome tijelu imamo mnogo udova, a svi udovi nemaju isto djelovanje, tako smo i mi, mnogi, jedno tijelo u Kristu, a pojedinačno udovi jedni drugih. A darove imamo različite, već prema danoj nam milosti, je li proroštvo neka je primjereno vjeri, je li služenje neka je u služenju, ili tko poučava, neka je u poučavanju. Ili tko hrabri, neka je u hrabrenju. Tko dijeli, neka to čini u prostodušnosti. Tko predvodi u revnosti, tko iskazuje milosrđe u veselje. Opet, i u ovoj listi se ne spominje dar jezika. Ali opet se naglašava da svi imamo različite darove i da su ti različiti darovi bitni za funkcionalnost cijelog tijela, za izgradnju crkve. 1. Korinčanima 13. poglavlje, prva dva stiha. Ako jezicima ljudskim i anđelskim govorim, a ljubavi nemam, postao sam mjed što zveči ili cimbal što ječi. Ako i dar prorokovanja imam i znam sve tajne i svu spoznaju, ako i svu vjeru imam da bih i gore premještao, a ljubavi nemam, ništa sam. Neki uzimaju ove stihove kao potvrdu i dokaz da možemo govoriti u anđelskim jezicima. No to nije ono što Pavao ovdje govori. Pogledajte ponovo ove stihove i zapazite ove naglašene riječi. Ako i jezicima ljudskim i anđelskim govori, ako i dar prorokovanja imam, ako i svu vjeru imam, a ljubavi nemam, ništa sam. Dakle, Pavao ovdje govori hipotetski. Ako on ima ovo što je naveo, a ljubavi nema, ništa to ne vrijedi. Ali svejedno idemo vidjeti kakvi su to anđelski jezici. Anđeo, riječ anđeo, znači glasnik, onaj koji prenosi poruku. Imamo nekoliko situacija u Bibliji gdje su anđeli razgovarali s ljudima. Kao na primjer kada su najavili Kristovo rođenje. Ili kada su Zahariji objavili rođenje Ivana Krstitelja. Ili kada je Gabriel razgovarao s Danielom. Recite mi na kojem jeziku su oni razgovarali s njima. Odnosno na kojem jeziku su oni najavili to što su najavili. Je li to bio neki anđelski jezik koji mi ljudi ne razumijemo? Koja bi bila svrha njihove poruke kada bi nam tu poruku prenijeli na jeziku koji mi ne razumijemo? Anđeli su razgovarali s ljudima upravo na onom jeziku koji su ljudi tada pričali. Jer ljudi su morali razumjeti poruku koju anđeli imaju. Sama i svrha anđela je da prenese poruku. I idemo polako kraju s ovim videom i možemo zaključiti sljedeće. Moraju li svi govoriti u jezicima? Ne. Je li dar jezika najvažniji? Vidjeli smo da nije. Je li dar jezika pokazatelj obraćenja, odnosno znak duhovnosti, odnosno znak da smo primili Duha Svetoga? Vidjeli smo da nije. Vidjeli smo da Duh Sveti daje točno one darove koje su potrebni u situaciji. Je li to pravi službeni ljudski jezik? Jest. Vidjeli smo da to mora biti pravi, razumljivi jezik. Jer poruka koju trebamo prenijeti se mora razumjeti. To ne može biti nekakvo mrmljanje u nekakvim izrazima, riječima koje apsolutno nemaju nikakvog smisla niti itko može razumjeti takav jezik. Posljednje pitanje koje si možemo postaviti, koji su uvjeti za dobivanje darova Duha Svetoga? No to je pitanje koje ćemo odgovoriti u sljedećem videu. Tako da ostanite uz naš kanal.
Za kraj ispričat ću vam priču kako je uopće došlo do prvog slučaja tog govorenja u modernom jeziku, o tom nerazumljivom jeziku. Radnja se događa u Los Angelesu. William Seymour, evangelik, pastor evangelik, inače odgajan kao baptist, imao je seriju predavanja. To se dogodilo 8. travnja 1906. godine. Nakon što je održao prvo u nizu od tih predavanja, u crkvi je nastala pobuna, jer je on iznio herezu. Iznio je da dokaz da je netko primio Duha Svetog mora biti dar govorenja u jezicima i da svi moraju primiti taj dar. Nastala je tako reći pobuna i njemu su zabranili da nastavi s tim nizom predavanja. Pošto su mu predavanja bila zabranjena, on se spakirao i krenuo je sljedeći dan kući. Na putu kući sreo je Edwarda Lea, za koga se pomolio za ozdravljenje. A zanimljivo je da je Edward Lea noć prije, dakle 8. travnja, imao viziju da će mu doći 12 apostola i da će ga naučiti govoriti u jezicima. I nakon što su završili molitvu, Edward je počeo govoriti jezicima. Dakle, počeo je govoriti u tim nepoznatim jezicima i kao proslavljao je Boga. I to vam je priča kako je nastao prvi događaj tog modernog dara govorenja u jezicima. Kako vam to zvuči? Zapamtite da Sotona ima krivotvorinu za sve što Bog ima. Tako imamo Duh Sveti, imamo lažni Duh Sveti. Imamo čuda, imamo lažna čuda. Imamo zdrav nauk, imamo lažni nauk. Imamo dan koji trebamo svetkovati, imamo lažni dan koji trebamo svetkovati. Imamo dar jezika, imamo lažni dar govora jezika. Ako vas je ovo predavanje, odnosno ako vas je Duh Sveti osvjedočio preko ovog predavanja i ovih svih biblijskih stihova, svakako se pomolite za daljnje vodstvo. Ako govorite u tim jezicima, pomolite se Bogu i recite mu: Bože, ako ovo nije od tebe, ako ovo nije tvoj dar, molim te da makneš to od mene. U sljedećem predavanju govorimo o lažnim čudesima i govorimo o uvjetima koja osoba mora ispuniti da bi dobila bilo koji dar Duha Svetoga. Vidimo se i neka vas dragi Gospod čuva i blagoslovi.